Halo, halo. Halo. Dobar dan, izvolite. Pozdrav, Štit iz Bjelovara od Branka Stojkovića. Javljam se po drugi put da bi napravio onom repliku ili demanti što je prozvao moje ime. A taj lik što je prozvao moje ime, on je obični uhljebljenik, partizanski sin, komunista, druker Hrvata, udbaš, anti-Hrvat. Priča o nama, o nekoj stvorenoj državi. Pa znaju svi ljudi da mi nemamo ništa, da smo mi gologuzani. Što se toga tiče, htio bi kazati prvo da nije napravljena lustracija. Da je napravljena lustracija, onda nikada ne bi ni mogao ni Tuđman, ni Manolić, ni Mesić, ni Boljkovac, ni Bilandžić, ni Tripalo, ni Savka, ni Račan, i svi ti bivši komuniste i udbaši i petokolonaši nikad ne bi mogli biti u hrvatskoj vlasti. Ja bih volio da imamo hrvatsku vlast. To moram još kazati, dok su pokapani u Bjelovaru 24 hrvatska branitelja na mjesnom groblju Borik u Bjelovaru, da Tuđman i Račan su igrali taj dan tenis. Nisu se udostojili doći na sprovod hrvatskim braniteljima koji su svoj život položili za Hrvatsku koju nemamo. Tako da zna ta osoba koja mene proziva da mi nemamo ništa, a da ne samo govorimo o projektima lažnima oko štedno-kreditne zadruge gdje su se pojavile stotine štedno-kreditnih zadruga u Hrvatskoj, koji je bio glavni pokrovitelj, šef mafioza Aleksis Brian Cruz, gdje su hrvatski narod prevali za milijarde i oprali novce. Zato su naša sela uništena, zato uvozimo hranu, zato naše firme ne postoje, nemamo proizvodnju, nemamo granice, nemamo našu valute, šume nam ruše, socijalne kuhinje su sve više krcatije, mladinu su nam otilaze odatle. Imamo krpu od zastaje, nemamo hrvatske grbe, jer ono je životinjsko carstvo i petokraka, treba skiniti tu petokraku dolje koja je podijelila 5 hrvatskih pokrajina. Zašto se Hrvatska podijelila na 5 tih regija? Mi nemamo u biti ništa, imamo samo uhljebljenike i sramotno je i to da Rimokatolička crkva u ovom mraku šuti i da mi plaćamo sve ugovore i da plaćamo razne druge sektaše i da hrpe novaca iz državnog proračuna otilaze na beskorisne stvari, dok hrvatski narod se više stenje pod jarmom. Moja obitelj je platila i u Drugom svjetskom ratu i u ovom ratu platila je glavom. U ovome ratu jedna nam je zrušila kuću. A što se tiče u Drugom svjetskom ratu, moja mama je bila u logoru, ujaka su ubili su njezino dijete 29 mjeseci Anđu. Zamislite te dične partizane, komuniste koji ubiju nemoćno dijete od 29 mjeseci. Da. I znamo da mi Hrvatsku nemamo, a mi na parolama ne možemo dalje živjeti, a oni su je takako lijepo plijen uzeli od nas. Ja nisam bio ni pionir, nisam bio JNA, nisam bio komunista, imam čistu prošlost. Mogao bi najlakše reći, pa šta se to mene tiče? Ali tiče mi se zato što je ova osoba rekla šta se mi vraćamo u prošlost. Pa ja se ne bi vraćao u prošlost da odgovaraju oni koji su ubili mog ujaka, da odgovaraju oni koji su moju majku strpali u logor, da oni odgovaraju koji su ubili dijete 29 mjeseci, da oni odgovaraju koji su zrušili moju kuću i da ne nabrajam tako dalje. Eto, lijepi pozdrav iz Bjelovara. Neko taj dični čovjek kaže svoje ime i prezime, taj što se javlja, ta sramota od čovjeka. Doviđenja. Hvala Branko na javljanju.